Poštovani gledalci Televizije 5, eselamu aleykum. Dobrodošli u 153. izdanje emisije Savjet. Večeras govorimo o temi brak i porodica. Allah uzvišeni u Surja Tahrim u šestom ajetu kaže Ovi koji vjerujete, sebe i porodice svoje čuvajte od vatre, čije će gorivo ljudi i kamenje biti, i o kojoj će se meleki strogi i snažni brinuti, koji se onome što im Allah zapovjedi, neće opirati i koji će ono što im se naredi izvršiti. Allahoposlanik s.a.v. u hadisu koji prenosi Ibn Malik je rekao Allah će svakog pastira, svakog čovjeka kome je nešto bilo povjereno na čuvanje, pitati za taj emanet, je li ga sačuvao ili ga je izdao i upropastio. I pitat će svakog čovjeka za njegovu porodicu. Ovaj hadis bilježe imami. NSA i Ibn Kipan. Dakle, poštovani gledalci, kao što smo najavili, govorimo o braku i porodici. Sa nama u studiju uvaženi profesor dr. Muharem Adilović, dekan Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici. Esalamu alaikum, profesore, dobro nam došli. Hvala vam na pozivu. Hvala lijepa. Hvala vama svakako što se odazovete na svaki naš poziv. Evo, želimo na samo početku ove naše večerašnje emisije da nam predstavite vaše aktivnosti, prvenstvene aktivnosti na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici, na čijem ste čelu. Da, ja sam dakle, profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu Univerziteta u Zenici. Trenutno obnašam funkciju dekana fakulteta. Fakultet je Islamske prvoške zemci je jako perspektivna i najveći fakultet, dakle najveća visokoškolska obrazovna ustanova u okrilju islamske zajednice. Tako da je vrlo dinamično. Uvijek imamo poslova, uvijek imamo neki novina. Ono čime se posebno ističemo i hvalimo jeste naučno-istraživački rad. upravo pred sad pred ovu emisiju imao sam konsultacije u vezi jednog internacionalnog a, projekta, istraživačkog projekta koji ćemo pokrenuti vrlo brzo ako bo, da, kod nas na fakultetu. A, dakle, radimo, istražujemo, osluškujemo, analiziramo, nastojimo ponuditi od, određena adekvatna rješenja. Ne samo u okrilju akademske zajednice, nego i šire. Ono što je na dobrobit našoj zajednici, kompletnoj zajednici našem društvu i cijelom umetu. Dakle, vrlo dinamično, interesantno. I evo, pozivam naše slušalce da nas poprate i na medijima i da nam dođu, da upišu fakultet, prvi, drugi, treći ciklus a za svakog ponešta ćemo naći. Svakako je prilike da naši gledalci nešto više saznaju o tome. Naravno, mogu se informisati putem interneta o Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici. Profesore, mi se vraćamo našoj večerašnjoj temi, a to je brak i porodica. U brak ljudi ulazi, kao što znamo, prema lahovom određenju, ali prema slobodnoj ljudskoj volji i izboru bračnog druga. Kako se, profesore, bira budući supružnik? Da li je to slučajni događaj ili pak postoje određene metodologije izbora supružnika? Prije svega hvala vam na tom pitanju i na temi općento. Smatram da je ovo izuzetno značajna i bitna tema, pogotovo u savremenom kontekstu kada je brak i poroca općento pod velikim pritiskom, velikim izazovima. I nažalost ono što možemo očiti svakodnevno jeste da, da se ne baš na najbolji način snalazimo u tim, sa tim izazovima, ne nalazimo adekvatna rješenja pa onda se suočavamo i sa vrlo bitnim problemima čije posljedice, posljedice mogu biti dugoročne. Zato je jako bitno govoriti o ovoj temi, jako bitno okazivati na značaj i važnost, vrijednost braka u porodici i porodice općenito u društvu kao osnovnom temelju ili osnovnom stubu ili temeljnoj vrijednosti ili temeljnom institutu na kojem počiva kompletno društvo. Dakle, jako nam je bitno da imamo zdravu porodicu, a osnov porodice, temelj porodice leži u braku. Dakle, porodica je jedan širi pojam koji uključuje i srodnike, dok kada govorimo o braku, onda govorimo isključivo o odnosu između dvije osobe, dva supružnika, i od kvaliteta tog odnosa među njima zavisi mnogo šta. Zavisi i ambijent sveukupne porodične atmosfere koji je presudan za odgoj i odrastanje zdravih mladih jedinki. Da se vratimo konkretno na vaše pitanje koje je meni jako interesantno obzirom da vrlo često kada razgovaramo sa mladim osobama, budućim supružnicima i kažemo i pitam ih jesu se oženio, imaš li namjeru tako, nisam još profesora, ali e, bit će to kada Allah odredi. Dakle, vrlo često imamo situaciju da Allah djelal nas ženi i, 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 i udaje a mi eto čekamo dok, dok dođemo na red. Dakle, potpuno pogrešan pristup, pogrešno razumijevanje kadra Allahovog. Tačno je, mi kao vjernici vjerujemo da Allah Jelšanhu sve određuje, da se sve što se događa, događa s njegovim izunom, s njegovim znanjem, ništa mu promoći ne može ali to određenje ne, ne determinira nas i naše ponašanje, jer to, da je tako, onda mi ne bi bili slobodni, ne bi imali slobodnu volju. Dakle, ništa se ne može desiti bez Allahu odredbe, ali da bi se nešto desilo, mi moramo biti sebe uzrok tome. Prema tome, tačno je da će se desiti, da Allah zna da će se, da, kad će se nešto desiti, kad ćemo se oženiti ili udati, ali se oženiti ili udati možemo samo onda kad se potrudimo. E, bojim se da, da posljedice takvog razumijevanja ne idu u jednom drugom pravcu a to je da e, svoje slabosti koje su uočene skrivam iza kadra zato je kažem jako dobro pitanje da ga malo osvijetlimo i da kažemo jednostavno e, mi trebamo sami e, uzeti svo, svoju sudbinu svoje ruke odnosno podat maksimum od sebe da se obezbijedimo da nađemo adekvatnog supružnika s kojim ćemo stupiti u, u, u brak, u bračni odnos a, i nešto što će nam ako Bog da biti a, uzrok sreće na ovom svijetu, ali svakako i razlogu sreće na, na Ahiretu. Dakle, to je nešto što je naše, što mi određujemo i što, zašto se mi trebamo potruditi. Skrivat se iza Božeg određenja ili bilo kakvih drugih objektivnih, uslovno kazano, jel, razloga je se potpuno pogrešno. Dakle, kada nastaje brak, onda kada osoba odluči da je spremna za brak i da treba da se ženi ili udaje i da ozbiljno traži sebi supružnika. E šta to sad znači ozbiljno potraži supružnika? To je tema o kojoj treba jako puno razgovarati i večeras ćemo vjerovatno imati više prostora da to malo pojasnimo. Dakle, nema braka i minimalne su šanse za uspjeh u braku ako se on desi slučajno. Takav jedan ozbiljan projekat, životni projekat koji definitivno određuje naš životni put na ovom svijetu pa i na hiratu ne može se desiti slučajno ništa nije slučajno dakle ako je nešto uspješno onda iza tog uspjeha stoji jako puno planiranja jako puno strategije jako puno metodike načina pristupa metodičkog pristupa tom problemu i onda je sasvim realno i moguće očekivati uspjehe. a slučajno nešto da se desi i da bude super zato ja još nisam čuo ni vidio neki projekat koji je slučajno s neba pao i fantastično dobar. Dakle, na nama je. Na nama. Trebamo se potruditi i ne čekati, ne oslonjati se na nekoga ili na nešto, nego uzeti stvari svoje ruke i potruditi se da budući supružnik ili budući brak bude uređen onako kako će nama najbolje odgovarati i kako ćemo jednostavno imati najviše šanse da, da budemo uspješni supružnici. Evo profesore, ovo sve što ste rekli, nadam se da je došlo do mladih ljudi. Ovdje u studiju reži također imamo nekoliko mladih ljudi na televiziji pet ili tako poslanika koji svakako trebaju da stupe u brak i očekujemo to. Nadam se da nas pažljivo prate. Mi smo evo ovdje razgovaramo svakako, a poslije ćemo i njima a, s njima razgovarati i vidjeti njihove utiske kako su oni to doživjeli. Profesor, je također evidentno da pojava problema u braku na neki način je postala normalna stvar zbog različite prirode supružnika. Poznato je da je čak Poslanik Salalahu, ali i imao određene probleme, najpoznatiji primjer je primjer suglasica između njega i Aišera Jalako Anha, pa su otišli Ebu Bekru, a Išnom ocu da im on pomogne da im presudje u rješavanju tih problema, međutim ovaj, znamo kako je to završilo, vi ćete to svakako pojasniti koji su problemi koji nastaju u braku ja jedno od, od vrlo čestih pogrešaka ili pogrešne percepcije braka jeste da je brak nešto um, što je lijepo fino apsolutno čisto apsolutno dobro u, uređeno i nešto što samo donosi uh, sa sobom uživanje i dobrotu Naravno, opet pogrešno, na, pogrešno Resurse koje će samo crpiti, ili tako, tako brak je poštovanje odloče... i davanje i tako Tako je, dakle, i brak, opet se vraćamo na ovo malo prije što smo kazali, dakle, to je projekat koji treba dobro biti osmišljen, u kojeg treba jako puno uložiti truda, to je projekat koji treba da traje čitav život i poslije života, jel' i tu imamo duhovnu dimenziju, Uh, koji nam obezbeđuje brak dakle nije to nešto što je jednostavno i što je vrlo lako da bi bio brak funkcionalan mora biti puno odricanja puno uh, solidarnosti samilosti razumijevanja pomoći i tako dalje prema tome ispravna percepcija braka jeste da je tu uh, jedan, jedna etapa ili, ili jedan projekat u kojem ćemo sigurno nailaziti na, na određena iskušenja, na određene probleme. Evo, primjer, jedan od primjera, imamo i jako puno, iz života Božijeg poslanika Muhammeda, a.s. Dakle, on je bio oženjen, a brak je njegov sunnet i mi slijedimo njegov sunnet. I kada je najodabraniji čovjek koji imao uzoriti brak sa svojim suprugama, imao problema u braku kako je za, možemo zamisliti uopšte ili dopustiti sebi da mislimo da smo mi neko ko će ura, urediti svoj brak bolji od poslanika odnosno da nećemo imati problema ne želim da prepada mlade osobe koji su budući supružnici nego samo želimo da im otvorimo oči da realno pogledaju dakle taj da uh, predstava o braku kao nečemu što je superiorno, što je odlično, što je lijepo, bez, bez ikakve, uh, nekakve kritike ili moguće negativnosti, je apsolutno pogrešno. Dakle, brak podrazumijeva probleme, iskušenje. Ovdje je jako bitno kako dakle, da percepiramo to, da razumijemo, da znamo i da se pripremamo za susret sa, sa, sa takvim izazovima. Naravno, općenito je ako gledamo na život, je li tako, mi nekada smislimo da će sve biti bajno, da će biti lijepo. Međutim, naravno, život nosi sasvom iskušenja, kao što je i brak u ostalom. I tu u stvari jeste slast ona ako se budemo znali ponašati slobodno možemo kazati da između braka i života stavljamo znak jednakosti šta je život nego brak šta je brak nego život život u braku jel tako tako da svaki život ima svakodnevno svoje iskušenje i brak je takav međutim ne, kao što od života ne bježimo ne bježimo zbog tih problema ne bježimo ni od braka naprotiv na, na, na probleme u braku trebamo gledati s posebno, jednog posebnog aspekta, iz jednog posebnog stajališta, a to je kako se možemo koristiti tim problemima. I vidjet ćemo da zaista da, da i problemi nose sa sobom određene benefite. I da je tu hikmet ili mudrost Božija koja se skriva u tim iskušenjima. Naime, sve ono što bilo koja vrsta iskušenja kroz koje čovjek prolazi, to ga osnažuje, toga jača, toga manifestuje na jedan poseban način, to dokazuje njegovu, njegovu sposobnost, njegovu zrelost da podnosi iskušenja. Kakvi bi ljudi bili da nikad nismo doživjeli nijedno iskušenje. Dakle, to je, to je taj problem. Tako i Boži poslanik, ale doživljavao te probleme ne zbog slabosti svoje ili ljudi koji, ili iz njegovih supruga, nego jednostavno to je priroda. I on je živio, uh, ih salatu wasalam, živio prirodan, ljudski, normalan život. I zbog toga je uzor nama da je on melek ili se ponašao melekski ili imao neku percepciju melekskog života, ne bi nama bio, mogao biti uzor. Jer mi smo ljudi, mi ih griješimo. Mi bi ostali na neki način u tami, u lutanju, radili bi svako po svojoj nekom ovaj, nahođenju, tako. svojoj volji i tako dalje. Tako dakle, to ne bi bilo relevantno za nas, njegova iskustva. Ne, on je čovjek kao i mi i ta njegova iskustva ljudska mi danas možemo primjenjivati. Kako je postupio? Evo, jedan primjer koji ste naveli ovdje, da kada je imao problema sa Hazreti Aishom, ali onda je tražio takozvanu treću stranu, jale, ili pomiritelja, ili hakemen ili minehlihi, kako se kaže u Kur'anu, u suri Nisa, jer Allah Đišanu propisuje kada dođe do problema u braku da potražimo pomoć. Jedna velika poruka koju sad želimo da, da pošaljemo svim supružnicima i budućim i aktualnim, a to je da ćemo vrlo često se naći u situaciji da imamo pred sebom problem u braku kojeg ne možemo riješiti. Najveća pogreška metodološka jeste da mi istrajavamo i uporno želimo riješiti nešto što ne možemo. Pa ne bi bio problem da smo dovoljno kompetentni, da smo ga znali zaobići ili prevenirati. Dakle, u takvim situacijama trebamo tražiti pomoć apsolutno ni, ni, jedne sekunde ne razmišljati o tome hoćemo li treba, ali je li sramota, smijem li potražiti pomoć. Kao što ni jedne sekunde nećemo razmisliti ako osjetimo bilo kakav simptom somatskog oboljenja, otićemo u ljekaru. Tako ćemo i ovdje tražiti pomoć. Evo dakle, bitno je da znamo da to je to i kuranski princip i sunnet Božeg poslanika, ali i sallatu u I u primjeru kojeg ste vi spomenuli, dakle, Boži poslanik, ali selam, nudi svoju supruzi, hajde da nam da riješimo problem tako što ćemo pozvati pomiritelja. Pa su se usaglasili da to bude njen otac, Ebu Bekr, radi Allah, koji je ovaj, došao i imao ulogu pozitivnu u umirenju dva supružnika. Dakle, treba, trebamo razumjeti da su problemi nešto što je svakodnevno. Sa nekim problemima nećemo se moći sami iznijeti. Zato trebamo tražiti pomoć stručnih ljudi i stručnih osoba. I ovdje bi još da naglasim dakle, tu društvenu, društvenu karakteristiku braka. Ako tražimo pomoć nekog nekoga iz, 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 iz društva ili iz familije, znači da brak prevazilazi interese samo dvije osobe. I ono što kad analiziramo i pravni status ili položaj braka u bilo kojem pravnom sistemu, evo aktualnom našem, Vidjet ćemo dakle da je to društveni institut. Nije brak interes samo e, muža i ženi, nego je brak interes kompletnog društva. Zato se vjenčavamo pred državnim službenikom. Zato za, za validnost tog ugovora moraju biti dva svjedoka. Da, dakle, da imamo tu društvenu komponentu. Prema tome, i kad dođe do problema unutar braka, onda je potpuno pogrešno zadržavati probleme samo unutar braka. Dakle, tražiti pomoć društva, društveni angažman u tom kontekstu kako bi pomogli saniranju problema, odnosno pomogli supružnicima da to prevaziđu na jedan lijep, fin, dostojanstven način, na obostranu korist i korist cijelog, cijele zajednice. Naravno, evo primjer Ebu Bekra, Jaiše i poslanika i Selam kojeg ste naveli svakako nosi pouku u tome da je poslanik Alihi Selam kada je došao pred Ebu Bekra i kada je obrazložio taj problem, znamo da je Ebu Bekr naružio a išu bukvalno i rekao kako će se ti poslaniku Muhammedu salamu, dakle, usprotiviti, je li, on je poslanik, nisi u pravu i tako dalje. Međutim, poslanik Alihi je uh, jedan primjer, zaista svima bio nama u svemu, pa je opet postavio nam jednu, jednu ljestvicu, jednu granicu Neko bi od nas možda jedve dočekao rekao da, u pravu sam ja, u pravu, ebu Vekri i završila bi se ras, a on je rekao ne, ebu Vekre. Nismo došli da nam, da nam pogoršava situaciju, nego da nam pomogli da nam riješi situaciju. Dakle, htio je da, da, da na neki način istinu istira na e sad ovdje profesore već ste djelomično se dotakli mog sljedećeg pitanja ali želim da svakako ne ostanemo dorečeni do da kažemo da iznesemo ključne činjenice ovdje ključno pitanje je zašto nastaju problemi u braku zašto oni moraju biti ovo pitanje na neki način svojevrsna enigma pogotovo ako uzmemo u obzir činjenicu da osobe svojevoljno stupaju u brak iz ljubavi i poštovanja da li postoje neke metode za rješavanje problema u braku Apsolutno, dakle, suštinsko pitanje, upravo to što ste na početku i kazali, dakle, što će nam problemi, otkud nastaju problemi, kako dolazi do problema, pa podrazumijeva se da osobe koje stupaju u, u, u brak da se znaju dobro, da se poštuju međusobno, da se voli. Dakle, zašto pravi probleme jednim drugima? E, na to pitanje možemo više dimenzionalno odgovoriti. Dakle, iz jednog pro, jednostavnog razloga, pa mi smo ljudi, mi griješimo. To što napravimo problem, to ne znači da smo zli i da smo to ciljali, smje, namjerno sa predumišljajem radili. Ne, statistički gledano, više od tri četvrtine svih problema u braku, dakle preko 75%, su, u suštini nisu problemi, nego se percipiraju kao problemi, doživljavaju se kao problemi stvari nisu problemi. Dakle, posljedije je nešto što zovemo šumu u komunikaciji, nešto što pogrešno razumijemo poruku jedni drugih. Dakle, to je sopstveno za svakog čovjeka da griješimo. Ja kažem nešto, imao sam jednu namjeru, vi ste me razumjeli sasvim suprotno. To se svakodnevno dešava. Dakle, to, može, to je vrlo često i najčešći uzrok nastanka problema. Imamo duhovnu dimenziju koju mi kao vjernici ne smijemo nikad zaboraviti. Dakle, ako smo rekli da je e, temelj svakog društva, pogotovo zdravog društva, jeste porodica, a, odnosno, odnosno brak, pa zar mislimo da će šejtan ostati imun, da se neće uplitati u te temeljne vrijednosti? Dakle, najveću štetu a, možemo jednom društvu napra, a, napraviti tako što, što ćemo posvađati supružnike, što ćemo o, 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 obezvrijediti porodicu, što ćemo devalvirati brak i bračne vrijednosti. Uh, šetan to jako dobro zna, Lanetullah, ali zato, dakle, vrlo često i svaku priliku postavlja. Imamo hadisu koji bilježi imam i muslim, koji upravo govori koliko uh, iblis veliča svoje sluge koji uspiju da unesu razdor među dva prosobražnika. Dakle, koliko mu je to bitno šetan koji je oličenje zla dakle zle sile koja nastoji da da poremeti međuljudske odnos. i tu komponentu ne smijemo nikad izostaviti iz, iz uma, sa uma upravo zbog toga što će nam pomoći da razumijemo jer kad, kad primijetimo neko ne, neobičajno, ne, nerazum, nerazumno ponašanje supružnika onda tragamo za, za uzrokom što se tako ponaša vrlo često tragamo za uzrokom neke njenoj ili njegove ličnosti, obrazcu ponašanja, eventualno komunikacija zbog drugih. Neko je ga ili nju nagovorio da se tako ili, ili ima neke informacije. A zaboravljamo stvar da može jednostavno iza toga stajati jedan, jedan šeitan koji želi da unese razdor. Dakle, imat ćemo jednu potpuniju sliku o uzrocima samih nastanka takvih problema. Ako tragamo za rješenjem bilo kakvog problema, onda je ključno i krucijalno da razumijemo uzroke. Ako razumijemo uzroke, onda je vrlo jednostavno naći rješenje za svaki problem. Tako da možemo kazati da ne postoji univerzalno rješenje svih problema. Ne, ne postoji neki univerzalni francuski ključ koji može odvrtati sve šarafe ili, ili, ili stezati ono što, što, što treba stegniti. Međutim, imamo dakle taj pristup je jedan koji nam pomaže da preveniramo ili saniramo probleme na, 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 na najbolji mogući način dakle nema univerzalnog rješenja ali svako, svaki problem ima rješenje i on se može, može pronaći e, bitno je da razumijemo uzroke bitno je da razumijemo da imamo dobru namjeru i ono što je suštinsko ovdje pogotovo u procesu posjedovanja da e, bračni partneri budu usmjereni ka pomirenju ka konstruktivnom razumijevanju svatanju svoje uloge u braku. Znate ako osoba ima problem i želi da joj se pomogne, spremna je na, na promjene samo da bi riješila problem, onda toj osobi vrlo lako i jednostavno možete pomoći. Međutim ukoliko osoba nije svjesna svog problema i ne želi i ne insistira da joj se pomogne, onda je to jako teško pomoći. Tako kada dođe do problema a, a, među supružnicima i oni su svjesni da imaju problem i žele da, da, da riješe problem, onda je uz savjet stručnjaka, stručne osobe ili savjet nekoj iskrene osobe, a, vrlo lahko je pronaći rješenje bilo kakvog problema. A, međutim, ako, ako su oni odlučili da kompliciraju stvar dalje, da razvijaju problem, da se ne zbližavaju, da, se, da jednostavno ne žele više da, da zajednički nešto grade, onda je tu jako teško intervenirati i bilo kakva kakvo pravilo dakle, će teško funkcionirati. Postoje naravno određeni metodološki pristupi kako, kako se ovaj rješavaju problemi, kako se detektuju uzroci, kako se ovaj promjena percepcije samog problema vrši, dakle sve to radi kroz jedan terapijski postupak koji se naziva stručno brašna terapija, a koja je po meni jako dobra stvar i od nje ne treba nikada praksa, dakle jako dobra, pozitivna i od nje ne treba nikad bježati. E, imamo još uvijek problem stigme kada je u pitanju bra, odnos među brašnim partnerima, kako ćemo kazati da ima problem, kako ćemo to priznati, izići to u javnost i tako dalje. Dakle, to su sve e, stvari kojima, o kojima ne treba puno, puno razmišljati, puno se trošiti. Naravno, dakle, postoje među nama ti stereotipi gdje se ljudi povlače u sebe i možda upadnu u teže probleme. Tako je. I upravo ti stereotipi ili, ili ta stigmatizacija koju mi osjećamo zna biti razlog, vrlo često, razlog još većim problemima ili bezislaznoj situaciji. Dakle, nije sramota kazati da ima problem. Što je to sramota po Bogu? Imamo problem, molim te, možeš li mi pomoći? Što je je tu problem? Pogotovo ako se radi o osobi koja, je, koja ima iskustva i struč, stručnu neku pozadinu svog djelovanja u tom kontekstu, apsolutno, apsolutno. Dakle, Boži poslanik, alaih nam je to prije hiljadu i skoro 500 godina prezentirao. Ako je to on tako postupao, zašto onda mi ne, ne, ne postupamo? To je sunnet. Obrati se osobi, um, uglednoj osobi, autoritetu. Um, unutar porodice, unutar šire familije ili društva, društvene zajednice, lokalne zajednice. Dakle, hvala Bogu da živimo u vremenu u kojem imamo danas i savjetovanje, savjetovališta, imamo i stručne osobe koje se bave tim problemima. Profesore, jedne prilike, Allaho poslanik Nuh, ali i je savjetovao svoje savremenike, razgovarao s njima, pa im je rekao, vi živite po hiljadu godina a vaše kuće otprilike traju nekih 60 godina. Dakle, nekoliko puta moraju praviti kuće. A kaže, doći će narod, doći će vrijeme, gdje će živjeti ljudi od prilike života će im biti 60 godina, a njihove kuće će trajati više od 1000 godina. U savremenom svijetu u kojem mi živimo, mi smo to dočekali, dakle, upravo je to vrijeme, svjedoci smo da imamo velike zgrade, velike kuće, ali nažalost i razorene porodice. Koje su profesore blagodati sretne porodice i zašto nam je porodica toliko važna. Da, u našu emisiji smo i počeli govorom o tome da brak i poroca savremenom dobu ima izuzetno velike izazove. Jedan od tih izazova s kojima se jako teško nosimo jeste i taj prenaglašeni materijalizam. Dakle, kada se mi okrećemo materijalnim stvarima, zapostavljamo suštinske, univerzalne vrijednosti koje gajimo, njegujemo, koje možemo zadobiti jedino unutar porodice, onda nastaje zaista poremećaj, problem. I mi danas živimo svugdje u razvijenim zemljama, a bosansko hercegovačko društvo to posebno proživljava da jednostavno gradimo, kao što ste kazali, kuće, nastojimo da su naši stanovi, naši stambeni objekti tako uređeni, sređeni, što ljepši, što bolji, ali, nažalost, oni su sve prazniji. Vrlo često ćete sad naći stan, veliki stan, velike kvadrature sa velikim plazmama, televizorima, unutra nema graje, nema djece. Sve manje djece koje se igraju pred, pred, ovaj, pred zgradom, na igralištu i tako dalje. Masovno se škole zatvaraju u Bosni i Hercegovini. Dakle, koja je vrijednost, koja je značaj porodice? Pa osnovna njena vrijednost i značaj jeste da mi tako opstojimo. Bez porodice nema budućnosti. U u današnje vrijeme, profesore, možemo reći da je porodica kao suho zlato. Svaki onaj koji odgoji porodicu, koji uspije, on je napravio zaista Jaravni, sve ono što je pod većim deficitom, dakle, tu je sve vrijednost i njegova je sve veća. Dakle, uvijek je bitna ot, temeljna vrijednost u društvu, temeljni uh, institut jeste porodca. Međutim, današnje vremena, kad je ona ugrožena, ona je baš tako su o zlato. Svako dijete novorođeno, nam je izuzetno bitno. Svaka žena koja u ovom momentu ima troje i više djece, ona bi trebala da bude, da, da, da uživa status nacionalnog heroja jer je ona nešto konkretno učinila za razvoj i za budućnost za opstanak ovog našeg društva. Dakle, ne možemo mi naručiti preko, preko interneta dijete, ne možemo i naručiti opstanak svoje nacije preko, ne znam, nekakvih ovaj, internet prodaje. Pogotovo ne odgojiti djecu. Ja, pogotovo ne odgojiti, tačno. Dakle, imamo Aj, ja, drugi moment, taj odgojni moment kad je u pitanju i kad imamo dijete, vrlo česa su djeca, djeca su podložna ili podređena tom materialnom efektu. I tu sad dolazimo do jedne velike odgojne pogreške koji je veliki procenat danas roditelja čini, pa onda kad i imamo djete, imamo djete koje je nefunkcionalno, od tuda dakle dolazi veliki broj maloljetničke delikvencije, vršnjačkog nasilja i razno raznih problema s kojima se susrećemo. A sve se dakle vraća na porodicu, jer u porodica je inkubator univerzalnih vrijednosti koje čovjek nosi kroz život. Svi se mi vraćamo u svoju porodicu kroz svoje vrijednost. pa kad neko nas uvrijedi i kažemo kako si to odgojen pa gdje si ti odrastao pa zar nisi to naučio zašto to govorimo upravo zbog toga što i na odraslom čovjeku vidimo deficit vrijednosti i odgojnih vrijednosti koje imao u svojoj porodici dakle bez porodice nema nas biološki ali nas nema ni u ljudskom odgojnom insanskom suretu dakle sve ono što čovjek jeste čovjek u onom normalnom lijepom finom finoj prestavi je se zahvaljujući porodci. Nemamo alternativu. Bez porodce čovjek ne može biti porod. čovjek. Zato je na nama da pazimo na porodcu, da porodca bude jedno, jedno, jedna, jedna oaza koja je jednostavno maksimalno zaštićena i podržana od društva, od sistema podrške socijalne sigurnosti unutar jednog društva. Zaista ovi vaši savjeti, profesore, koje ste uputili u našoj večerašnjoj emisiji, su za duboko razmišljanje i trebamo e, pažljivo saslušati sve ove vaše riječi i pomno razmišljati o njima. Idemo sada na kratku pauzu, nakon toga ćemo nastaviti ovaj razgovor. Poštovani gledaoci, vi pratite 153. izdanje emisije Savjet večeras govorimo o braku i porodici. Naš gost je profesor dr Muharem Adilović, dekan islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici. Naravno, mi se vrlo, br vrlo brzo vraćamo u program, ostanite uz program Televizije 5. Vraćamo se ponovo poštovani gledaoci, u emisiju Savjet. Već sto pratite 153. izdanje, a govorimo o temi brak i porodica. Sa nama u studiju profesor dr. Muharem Adilović, dekan Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici. Profesor, evo počeli smo govoriti o porodici. Ključno pitanje je kako sačuvati porodicu u savremenim kretanjima svjetskih trendova. Kako ove izazove koji su pred nama na neki način staviti u jedan kolosijek i da ih pratimo onako umjereno, ili tako, da ne skrenemo s pravog puta? Ja, evo, pitanje je dakle, potpuno na mjestu i ono je suštinsko pitanje, ali odgovor na to pitanje nije ni malo lahak i ne može biti nikako jednostavan. Zašto? Zato što je kontekst savremenog življenja takav da jednostavno sve manje se ostavlja prostora u društvu za afirmiranje porodičnih vrijednosti, uh, univerzalnih vrijednosti koji nas čini, kao što smo kazali, ono, onim što jesmo. Naime, danas nije popularno imati ni porod, danas nije imati, a posebno puno djece, kad kažemo puno, danas je tri, puno, troje djece je puno. Mada statistički gledano to je dakle, minimum neki za, za opstanak vitalnosti jednog društva. Dakle, stopa fertiliteta je 2,15, to je neka minimalna stopa koja garantuje opstanak i vitalnost, postojuću vitalnost nekog društva. Dakle, mora biti po jednoj ženi više od dvoje djece da, bi mi, da ne bi se gubili, da ne bi izumirali. Nažalost, ono što nam statistika u Bosni i Hercegovini govori jeste da je već 20 godina u kontinuitetu taj broj ne da nije 2.15, nego je daleko ispod trenutno negdje oko 1.27. to ostavlja jako duboke tragove na naše društvo i što je najbitnije toliki da ako tako nisku stopu fertiliteta ne nalazimo često čak smo mi europski rekorderi po toj tako niskoj stopi što znači da, će, da, da vrlo brzo starimo i sve se brzo, sve više nestajemo, Dakle, smanjujemo se u, u, u biološkom kontekstu. Kako sad učiniti funkcionalnom porodicom? Dakle, jako je puno i literature napisano, i stručnih analiza, i savjeta, jako, to je sad područje socijalne politike, kako unutar društva obezbijediti porodici normalnu egzistenciju, kako uh, redefinirati ulogu žene, jer žena je mi je htjeli to tako prihvatiti ili ne. Žena je jedino biće koje može roditi čovjeka ukoliko od nje tražimo da, bu, da, da bude maksimalno opterećena i da maksimalno sa muškarcem podnosi sav teret društvenog razvoja onda se postavlja pitanje pa hoće li moći podnijeti i taj teret sam on je dovoljan a li još i drugo dakle to sve pitanje koje su i kulturološke prirode i tradicijske prirode koje mi moramo unutar društva unutar sebe dobro ovaj, razmotriti pronaći određene odgovore kako bi mogli ponuditi konkretne korake kada su u pitanju pomoć podrška porodci u izazovima savremenosti. Bez obzira koliko je zdrava porodca, ako nema poroda, ona, ona se gasi. Dakle, primarno je ta biološka, biološki opstanak. Onda, malo prije smo ispomenuli, dakle, tu odgojnu dimenziju. Ako imamo djecu, a djeca se ne odgajaju na način kako bi, kako je to funkcionalno, kako je zdravo, kako bi trebalo da bude, onda je to sasvim drugi, drugi problem. Dakle, savremeni kontekst apsolutno ne ide na, na ruku ni porodici, ni porodičnim vrijednostima. Posebno prenaglašena ova materijalna vrijednost ili neoliberalni kapitalizam koji to donosi kao jedna, jedna matrica društvenog djelovanja koja donosi sasvim sve te izazove, apsolutno mi smo soviše mali, i slabi da bi se mogli tome suprotstaviti gdje onda izlaz izlaz je na glavna, glavna snaga koju nalazimo u ovom kontekstu jeste na individualnoj razini dakle svaki od nas treba da dobro razumije da shvati šta mu je porotca koliko mu je značajna koliko mu je bitna poroca i da se na način da ako, kako može onoliko koliko može uz maksimalno korištenje podrške društvenih sistema podrške Uh, u tom kontekstu uh, da se bori za svoju porodicu. Najteži, i najgori oblik najveća pogreška koju možemo napraviti jeste da se pr prepustimo stihiji da jednostavno ne promišljamo šta možemo uraditi sa svoj porodicom u tom kontekstu recimo uh, ne, smije bit, ne smijemo dozvoliti pogotovo mi vjernici uh, primarno ovdje sad obraćamo se vjerničkoj populaciji dakle ne smijemo dozvoliti da nam neke kratkotrajne materijalne vrijednosti budu preće od univerzalnih, dugotrajnih, dugoročnih vrijednosti koji ga ima u porodci. Ne smije nam televizor jedan ili jedna plazma, ne znam, TV, aparat da bude preći od našeg djeteta. Ne smije nam karijera ili, ili, ili uspjeh nekih društvenih biti preći od odgoja i zdravlja, mentalnog i duhovnog zdravlja, pa i fizičkog naše djeci. Dakle, to je ono gdje smo danas, gdje možemo na individualnoj na individualno razini jako puno uraditi. Jednostavno, na početku emisije ste spomenuli hadis Božeg poslanika, ali i salatu vasalam. Dakle, porodica su, porodice, posebno djeca, su emanet nama i bit ćemo pitani. Ovdje se govori o na individualnoj razini. Dakle, svaki pojedinac će biti pitan. Šta si ti uradio da tvoja porodica egzistira? Šta si ti uradio da tvoje dijete bude zdravo, pametno? Šta si uradio? Dakle, ako to zaboravimo, ako u tom kontekstu imamo pomračenje uma, onda smo izuzetno velikim problemima. I to je ono što se ja trenutno najviše bojim za, za, za naše, naše sugrađene, jeste da čini mi se vrlo često zaboravimo. Da ćemo ga odgovarati za to. Dakle, nije cilj života ni egzistencije, samo zadovoljavanje nekakvim hedonističkim zahtjevima i Moramo biti spremni da, da, da se borimo, da se žrtvujemo za, za vrijednost. Bez žrtve nema kvaliteta. Mi vrlo često kažemo, studente savjetujemo bez učenja, bez noja nema rezultata. E tako i svakom polju djelovanja, ljudskog posebnoj porodci. Nije lako, nije lako roditi dijete, nije ga lako odgojiti. Ali zašto? Kako mislimo u džennet i Ako kaže Boži poslanik, ali selam da je džennet pod mačnim nogama. Zašto je to tako? Sigurno nije zato što je to lako uloga majke. Dakle, to su veliki izdove, zato moramo biti spremni. Uhovat se u košta s tim i ponosno kazati, kazati da smo mi ti koji nastojimo da uradimo sve što možemo, što je u našem, našem domenu, da um, odgovorimo o toj ulozi na najbolji mogući način. Ono što je evo još kratko samo da pojasnim, dakle potrebno je da, da kompletno društvo počne drugačije da razmišlja, promišlja, drugačije da gleda na porodicu, posebno na ženu, na ženu koja je ključna, čija uloga je ključna u poruci i u braku. Dakle, tu imamo i kulturološki background koji ne smijemo izgubiti iz vida i jednostavno sve opcije su nam otvorene, niko nas ne ograničava tu. E, trebamo tragati za opcijom, za rješenjem koja, koji će e, zadovoljiti sve strane. Dakle, nije, ne smije biti cilj samo materijalni, da imamo puno para, da imamo karijeru, pa makar i na uštrb naše djece i poroda. Ne, treba tražiti balans. Dakle, niko od nas ne traži da imamo desetoro, dvanestoro 12, 12 djece kao što je moja nena imala rahmetio i duži. Dakle koja je umrla prije nekih 30 godina, 13 rodilo. Ne nemamo tu vrstu imperativa. Ali, je, ali imamo vrstu svakako imamo imperativ da održimo naš naš biološki opstanak. Dakle moramo naći pomoć ženi i porodici da mo, normalno uh, vrši svoje porodične E, i brašne funkcije, a da pritome ne bude iz, izbačena, iz, izostavljena, e, e, isključena iz društvenih tokova. Žena posebno, a i kompletna porodica. Dakle, jednostavno, ne smijemo na, na, na porodice koje imaju troje više djece gledati sa nekakvim podozrenjem ili čuđenjem, nego i sa divljenjem. To su naši heroji koji zaista su radili maksimum da održimo ono što, što imamo naravno za sve postoji trud je li tako postoji ulaganje kako ste rekli li, i, i znoja a, i sve ono što prati odgoj djeteta samo rođenje naravno poznato je da i majke imaju velike nagrade svakim rođenjem ili tako brišu im se grijesi budu očišćeni od grijeha kao da su hađ obavili ili tako nešto u tom kontekstu i to su zaista velike nagrade o tome je svakako šta je alar Šanu pripremio da sve one koji podnesu žrtvu podnesu veliki teret na ovome svijetu, možemo samo maštati i sanjati i naravno razgovarati u okviru onoga što imamo u Kuranu i Sunetu. Na kraju, profesore, kao rezime naše večerašnje emisije, možemo reći da je rješavanje bračnih odnosa, odnosno porodičnih problema, u konačnici i društveni problem. I on se treba tretirati unutar institucija države. Možete nam navesti možda neke primjere iz Bosne i Hercegovine i drugih zemalja, kako to oni rješavaju probleme bračnih odnosa i porodice općento i da li postoje neka istraživanja koja bi možda mogli podijeliti evo večera sa našim gledalcima. Da, apsolutno se slažem, potpuno ste u pravu. Dakle, ono što je imperativ, kada smo u kontekstu braka i bračnih problema jeste da razumijemo da shvatimo da jednom prihvatimo da bračni problemi jesu u stvari društveni problem da problem bilo kojeg bračnog para nije njihov problem nego problem svih nas i da im moramo u tom kontekstu biti na raspolaganju onoliko koliko možemo da im budemo podrška dakle živimo u vremenu kada danas jedan normalan brak ne može opstati bez podrške drugi i to je tako, to moramo prihvatiti, to moramo razumjeti i ponašati se shodno tome. Dakle, nije jednostavno rješavati probleme, ali zato trebamo, trebamo ovaj, biti na, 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 raspolaganju jednim drugima da im pomognemo. Ono što je jako bitno, karakteristično, recimo ovdje u Bosni i Hercegovini, da imamo i tradiciju, i aktuelno imamo porodična savjetovališta, imamo dovoljan broj stručnjaka, socijalnih radnika, psihologa, socijalnih pedagoga koji, koji mogu u tom kontekstu jako puno pomoći. Ja znam puno svojih kolega i kolegica koji su angažovani na tom, na tom fonu i da imaju jako dobri rezultate. Ja sam se osobno angažovao, aktivan sam u tom polju i evo dakle spreman sam kogod god misli i smatra da mu treba pomoć ja sam na raspolaganju ono što posebno trebam istaći ovdje i pohvaliti, jeste angažman islamske zajednice naše koja je evo već nekoliko godina uh, u svojoj strukturi ima odjel za brak i porodicu jedan od njihovih, njihovih aktivnosti jeste osnivanje bračnih savjetvorišta na nivou određenih većih centara, odnosno međlisa, gdje jednostavno rezultati tih takvih, takvih djelovanja su zaista značajni i bitni. Dakle, evo polako i vjerske zajednice se uključuju u tome, dakle imamo državnu podršku. Imamo, hvala Bogu, jako puno danas obrazovanih, stručnih kadrova koji u tom kontekstu mogu pomoći. Malo više je senzibiliteta, malo više je pomoć, podrške usmjerenosti s jedni na drugi. Dakle, oni koji imaju problem trebaju da je kažu, da imaju probleme, tražu, traže pomoć. Oni koji mogu pomoći, trebaju da se ponude u pomoći, da to bude jedan normalan, normalna razmjena naših ljudskih ljudski vrijednosti. Dakle, istraživanje jako puno ima u ovom kontekstu. Na, na kraju krajeva možemo kazati da svaki brak, svaka poroca jeste institut za sebe, jeste istraživanje za sebe i svako najko se bavi ovim, ovim, ovom problematikom vidi koliko je blagoda dakle, intervenirati i biti ljudima podrška u tom kontekstu. Ono što gledano kroz kontekst recimo određeni negativnosti unutar braka i bračne kulture i bračnog ponašanja, jeste statistika što nam govori jeste da nije, ni malo optimistično i nije ni malo dobro. A, naime, pogotovo kao posljedica korone i ovih izolacija koji smo svi imali, dakle, statistike bilježe iznimno veliko, preko 100% posto povećanje porodičnog nasilja, povećanje razvoda braka, bračni svađa i tako dalje. Dakle, bojim se da u tim kriznim momentima nismo se najbolje snašli upravo zbog te izoliranosti i zatvorenosti, nemogućnosti da komuniciramo, izravno primamo podršku drugih. Dakle, to je rezultat kada se izoliramo, kada se sami sa svojim problemom zatvorimo u četiri zida, onda imamo zaista imamo jednu nelagodu jednu nepozitivnu sliku da im dakle moramo više uraditi na, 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 na našoj ozbiljnosti moramo više pokloniti pažnje braku supružnicima posebno mladim osobima koji se evo sada pazite statistički prosjek starosti mladenaca je negdje dvadeset godina kod nas u društvu to je prilično visoko Dakle, očito ni ne pomišljaju da se žene ludaju prije, još dok su mlađi. To je već period gdje je poprilično slabiji fertilni potencijal njihov. Dakle, trebamo razmišljati o modelima podrške mladim osobama da dok su još fertilni, dok su u snazi da sklapaju brakove, da rađaju djecu i da jednostavno imamo tu neophodnu vitalnost ili ja bih rekao životnu energiju kojom ćemo ovo naše društvo malo oživiti, malo pokrenuti, dati mu vedrine i na taj način dati mu budućnost uz Božiju pomoć, naravno. Profesore, mnogo lijepih savjeta i uputa ste uputili našoj omladini, naravno onima koji su u braku, općanite u porodici našoj ovdje koja je djeluje na području Bosne i i naravno naše, širom naše dijaspore. Svaka sredina ima neke svoje specifičnosti, neke svoje posebnosti. Nije nimalo lako odgojiti porodicu bilo gdje da se nalazimo, da li ovdje, da li izvan Bosne i Hercegovine. Nadam se da će vaše ove riječi do, doći do srca onih kojima trebaju. Ja se iskreno nadam, molim Allah da nam pomogne u tome, posebno odmah kojima imaju probleme. Naravno slijedi naš završni savjet HFT koji gost upućuje našim gledaocima izvolite dragi moji bošnjaci dragi prijatelji poštovani gledaoci dakle kao što smo kazali velika obaveza i velika naš naš veliki zadatak ispit koji trebamo da položimo jeste naša porodica i naša djeca posebno nemojmo zapostaviti naše porodice, borimo se za njih, nemojmo se predavati stihi, ne zaboravimo da je osnovni generator vrijednosti ljudskih i svih drugih univerzalnih vrijednosti jeste porodica. Ako porodicu lišimo toga da ona nam od nas osnažuje, da ona bude generator tih dobrih stvari, onda imamo ozbiljan problem. Ne zaboravimo da je to emanet pred Allahom vjerlašanom. Zato kažem, uh, ukoliko se uh, suočimo sa određenim problemima, potražimo stručnu pomoć, stojimo na raspolaganju, imamo jako puno potencijala u društvima uh, koji na, možemo iskoristiti u tom kontekstu. I na kraju molim Allah da nam bude svima na pomoć i da imamo što uh, bolju harmoniju i harmonične naše bračne odnosti. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin profesore, hvala vam što ste bili naš gost, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i naravno želimo vam uspjeh svaki u vašem daljem angažmanu kako u pogledu ove teme i naravno odgoju vaše porodice naravno, i svih drugih stvari u kojima djelujete. Amin, hvala i vama i hvala i ovim, ovim lijepim momcima ovdje i nadamo se da će i ovo koristiti njima. Tako je, očekujemo svakako, Amin. a posebno ćemo razgovarati evo nakon emisije odmah o toj temi. Poštovani gledalci televizije 5 gledali ste večera 153. izdanje emisije Savjet. Večera smo govorili o braku i porodici. Naš gost je bio profesor dr. Muharem Adilović, dekan Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici. Mi smo s vama, ako Bog da, ponovo na sedam dana, a do tada svakako ostanite uz program televizije 5. Esselamu alaikum.